Pa evo ja ću o jednoj, hvala vam što ste došli, što ste čekali, ovoliko, a o jednoj ću temi koja se možda čini lokalna, ali je zaista od nacionalnog značaja za sve ljude koji, gotovo pola milijuna stanovnika koji gravitiraju u području od Trogira do Omiša. A evo, željela bih upoznati sa jednim terminom kojeg su Hrvatske ceste izgleda nedavno uvele. Dakle, znate li što je to ljetni most? Dakle, to je jedan izum hrvatskih cesta. Čemu služi taj izum? A to je da opravda investiciju od 73 milijuna eura koja će izgleda otići u vjetar. Dakle, sjećate se, prije pola godine smo imali priču o mostu u Omišu iznad kanjona rijeke Cetine. On je dio zaobilaznice Omiša i buduće brze ceste Trogir-Omiš. Most je prilično spektakularan, zaista ono izlazi, dakle, iznad kanjona i Cetine, izlazi iz jedne planine, tunel izlazi, dakle, izlazite na taj most, ulazite u drugu planinu u tom kanjonu i u javnosti se tada, ali, spekuliralo prije pola godine, hoće li se ta dva kraja mosta sastaviti, naime, činilo se, ili da nastalo do pogreške u projektiranju i da se neće spojiti, međutim, naravno, sve se spojilo uredno. Na samom spajanju bila je opet cijela vlada, premijer Plenković je rekao kako misli da je to sjajan dan. Dakle, sjajan dan, ali to nije bio trenutak otvaranja mosta. Kazali su, evo, pričekat ćemo s otvaranjem na jesen. Jesen je, evo, došla, bliži se dan otvaranja mosta, kad, evo, hladan tuš. Dakle, samo da kažem da evo već dugi niz godina s grupom građana, dakle i prije mog nekog značajnijeg političkog angažmana, radim zajedno u jednoj građanskoj inicijativi i pratimo obećanja o izgradnji brze ceste Trogir-Omiš. Raznim akcijama smo upozoravali javnost da na ta obećanja sežu još od 80-ih godina prošlog stoljeća. Dakle, pola milijuna ljudi koji gravitira tom području zaista na tu brzu cestu čeka, evo, skoro već 50 godina da ih spasi od svakodnevnih gužvi tijekom cijele godine. Dakle, novinar Vinko Vuković, koji također godinama prati ta obećanja o izgradnji brze ceste, neki dan je napisao članak, ja prvo kad sam pročitala naslov mislila sam da je prvoaprilska šala, naslov je bio "Tehnološko čudo nad Cetinom, svaka će malo jača bura zatvarati." E sad, zašto sam mislila da je to šala? Zato jer sam rođena na pola puta između Splita i Omiša, ali u krilu Jesenice. U Omišu sam cijeli svoj život, djetinjstvo, išla tamo, ne znam, na klavire, na košarku, svaki dan išla tamo i znam koliko je Omiš poznat po vjetru, po buri, po orkanskoj buri, najpoznatiji čak nakon Senjske bure, poznati je po svim drugim vjetrovima koji pušu cijele godine, jugo, maestral, burin, tramontana. Dakle, kad idete u Omiš i skrcate se autobusom, ako želite doći u centar grada, prolazite preko trenutnog mosta, morate se doslovno držati za ogradu mosta da vas ne odnese vjetar. I dakle, češći su vjetroviti i burni dani nego oni bez bure i vjetra. Znači, ovaj naslov da će svaka malo jača bura zatvarati most u prijevodu znači most će biti više zatvoren nego otvoren. Pogotovo kad iz mirnog tunela izađete na takav most, dakle, nije vam čak važna ni jačina, evo, malo prije me upravo zvao jedan inženjer koji kaže nije važna toliko ni da je orkanska bura, jer kad jednog mirnog tunela izađete na takav most, čak i blaži vjetar zapravo dekoncentrira vozača i može uzrokovati problem. Dakle, novinar, evo, Vinko Vuković pitao je Hrvatske ceste hoće li most imati vjetrobran. Ovi su mu odgovorili, evo čujte i počujte, doslovno, da su proveli opsežna eksperimentalna istraživanja i utvrdili da je most s vjetrobranom aerodinamički nestabilan. Hoće reći da ako stave vjetroban, da će se most srušiti. Dakle, most se nalazi u kanjonu rijeke, koja je poznata ili poznat po vjetru i orkanskoj buri, dakle, najpoznatiji nakon Senjske, nije projektiran da ima vjetrobran. Sad vas pitam ko je tu lud. Dakle, sad su sjetili, jel, neko ih je valjda upozorio da bi trebalo ipak paziti na vjetar i išli su proračunavati hoće li ga staviti i izračunali su da će se most srušiti ako stave vjetrobran. I sad, koje je rješenje? Kažu, iz Hrvatskih cesta nema problema, nema ovo s ničim veze, jer i onako se taj most
namjeravao primarno koristiti ljeti. Dakle, sve je u redu jer ovo je zapravo ljetni most. Dakle, poruka evo svim građevinarima, inženjerima, projektantima, arhitektima, postoje vam zimski i ljetni mostovi ako niste znali do sada. Ako želite vidjeti jedno takvo čudo, jedan ljetni most, evo pođite u Omiš i pogledajte kako to izgleda. Na znanje evo i svim građanima Omiša, građankama, dragim stanovnicima Zagore, Makaranima koji su se namjeravali koristiti tom cestom, ali iz Hercegovine ili koja je tu blizu, kao što sam rekla, doslovno pola milijuna stanovnika gravitira tom području i 50 godina čeka brzu cestu Trogir-Omiš. Dakle, svi vi primite na znanje da se ovim mostom nećete moći voziti zimi nego ljeti. Oni valjda misle da ljeti isto tako nema vjetrova. Dakle, cijeli projekt most sa svim pristupnim cestama vrijedan je 73 milijuna eura. Biće otpuhan s vjetrom, jer čemu most i omiška zaobilaznica ako se njime neće moći voziti većinu godine. Dakle, ovo je čak i češće nego što nam je sad zatvorena Maslenica. Jučer, evo u novinama, imate i stručnjaka sa Splitskog fakulteta građevinarstva koji kaže da omiški most ne može dobiti dozvolu bez vjetrobrana. Ne smije. Dakle, ne smije dobiti dozvolu bez vjetrobrana. Ja ću evo poslati zastupničko pitanje mom najdražem ministru Olegu Butkoviću, jer često ga pitam o ovoj brzoj cesti Trogir-Omiš. On se često i hvali u medijima kako je ovo najvažniji projekt nakon Pelješkog mosta, pa evo vidimo kako je najvažniji. Pitaš ga dakle da pojasni kako su to hrvatske ceste došle do Ljetnog mosta. Je li to neki novi patent kojega će sad prodavati po svijetu i zarađivati na tom patentu? Jesu li u projektu planirali vjetrobrane? Ako nisu, zašto nisu u kanjonu rijeke poznatom po vjetru? Koliko procjenjuju da će most biti upotrebiti tijekom godine? Kolika su mjerenja vjetra u kanjonu Cetine i hoće li most biti siguran? Ili očekujemo šlepere i autobuse kako lete iznad Omiša, kao što lete stijene s omiške dinare kad je isto tako nevrijeme. Evo, htjela sam i sa ove razine upozoriti na ovo. Ovo je tema ali koju su dole možda dalmatinski mediji prenijeli, ali ovo je zaista pitanje i za ministarstvo, i za ministra, kako 73 milijuna eura je bačeno u vjetar. Evo, hvala.